Ahmed Efendija Huskanović, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Tuzla, podsjetio je da se manifestacija u povodu rođenja posljednjeg Božijeg poslanika Muhameda alejhiselama održava već 12 godina, a kako vrijeme odmiče njen sadržaj je sve bogatiji. Tako će biti i ove godine, a kako je naglasio Efendija Huskanović, centralna mevlutska svečanost za područje Tuzle bit će održana 22. novembra u džamiji Kralja Abdulah. Vrlo je važno istaći da su tu i svečanosti i druženja za dakle, naše džematlike, za žene u saradnji sa Behrambegovom medresom, za mlade u saradnji sa Mladinskim krugom, zatim sa koordinacijom koja radi sa mladima ovdje pri našem mežlisu, kao i koordinacijom muftijstva, zatim dakle, u saradnji sa aktivom za brak i porodicu koje djeluje pri muftijstvu, kao i u našem mežlisu, jako puno sadržaja za žene i za naše najmlađe. Za naše najmlađe smo možda posebno se pobrinuli, jer za njih imamo i takmičenje iz životopisa poslanika alejhi selam, kao i kviz koji će biti, dakle, dva različita događaja, dva različita odvojena za njih lijepa programa. Naravno, bit će raspisani konkurs za rad na temu Vjeruj dok si mlad, i to od za mlade, dakle, i osnovce, ali svakako ove starije osnovce, svakako srednja škola i onda fakulteti. U okviru Fonda za stipendije ove godine obezbijeđena su i sredstva za stipendiranje 40 učenika i studenata. Na Dan državnosti, a u okviru manifestacije, bit će održano i prigodno predavanje za mlade u džamiju u Sepetarima. Dr. Sead Efendija Seljubac, pomoćnik muftije Tuzlanskog, podsjeća da svi mežlisi na području muftijstva Tuzlanskog organizuju prigodne programe u cilju širenja radosti zbog rođenja poslanika Muhameda alejhi selama. Neki su od sadržaja tih programa već započeli, neki glavnina će biti na 12. Rebiju Lebel, ali će neki programi trajati i u danima poslije toga, a neke trajnije manifestacije koje su vezane za ovo će biti i čak i više mjesečne. U njih će biti uključeni imami i džematlije čitavog ovog područja sjeveroistočne Bosne, bit će uključeni muallimi i mektevska djeca, bit će uključeni vjeroučitelji i polaznici islamske vjeronauke u školama. Naravno, svi će oni širiti upravo spomenutu radost zbog rođenja Bogu dragom najmilijeg bića, najsavršenijeg ljudskog uzora Muhameda alejhiselam. Samo čovjek kojeg je uzvišeni Bog izabrao kao milost svjetovima, čovjek koji posjeduje savršeni moral, može biti savršeni uzor. A njegov život univerzalni model za sve ljude do kraja svijeta. Ove godine nije izostao ni humanitarni karakter manifestacije, pa će tako biti obezbiđena pomoć socijalno ugroženim porodicama. Pored pomenutih aktivnosti, organizovat će se i posjete korisnicima Doma penzionera, Centru Koraci Nade, te najstarijem članu Međlisa Islamske zajednice Tuzla.